Što možete učiniti? Evo, rekli ste, nabrali ste sve zločine. Hrvatska vlada se nije opredijela još uvijek, znači još uvijek je po okupljanje dozvoljeno. Hrvatska vlada je u koaliciji sa Miloradom Pupovcom, jer Hrvatskoj vladi treba saveznik i treba koalicijski partner da imaju većinu u Saboru, da mogu vladati Hrvatskom. I zato Miloradu Pupovcu se ovdje dozvoljava, ali da smo mi u pravu je dokaz da danas ni ovih zadnjih godina nikoga nema iz Sabora, nikoga nema iz vlade, a da nema niti predsjednice Hrvatske. Da je ovdje antifašistički ustanak bio i da je onda bi oni ovdje bili. Ali njih ovdje nema. Ovdje svake godine dođe samo Mesić, dođe Zoran Pusić, Hrvatska Orjuna koja je protiv Hrvatske države. Jeste zadovoljni konotacijom da je ovo srpski ustanak kako je napisano na spomeniku? Ne. Bio sam jako razočaran kada sam čuo, kada je u Boričevcu rečeno da ovdje je bio srpski ustanak. Ne, to je bio četnički ustanak stvaranja velike Srbije i protiv Hrvatske države. Također moram napomenuti da su Italijani, fašisti, bili saveznici ovdje četnicima u Srbu i ovom dijelu Like, da su i četnici i financirali i naoružavali da kolju, ubijaju, protjeraju hrvatski narod. Znači, Pupovac je bio, slavi danas dan da su oni u koaliciji bili fašistima. A taj isti Pupovac proziva nas svake godine da smo mi fašisti. Nismo mi fašisti, mi smo hrvatski domoljubi. On je fašista i to crveni fašista, četnički fašista.